I pozdrav braćo, dobrodošli u novi klip. Danas ću vam ljudi pokazati kako da ubacite prijevode na Netflix i kako da vam budu naši titlovi na filmovima. Tako da braćo, prije početka klipa obavezno ostavite like i bacite subscribe, uključite zvono da ne biste propustili nešto slično. Kada otvorite početnu na Netflixu, vidjet ćete gore pregledaj prema jeziku, pricnite tu. I ovdje imate ponuđene sve prijevode i naravno jezik koji ste vi izabrali i koji je dostupan. Sada ću vam pokazati kako da izaberete jezik i koji želite jezik. Pricnite ovdje na vašu profilnu sliku i idite na račun. Kada ste otvorili račun, spustite se ovdje dole i vidjet ćete profili i roditeljski nadzor. Izaberite vaš profil i vidjet ćete ovdje jezik. Pricnite na jezik. Sve što treba da uradite da bi imali prijevode na našem jeziku jeste da izaberete ovdje gore u gornjem pasusu. Također dole će vam biti dostupni jezici i sinhronizacija na jeziku koji ste izabrali ovdje gore. U slučaju da vam stoji ovdje na engleskom, dobit ćete dole ponude da gledate filmove i imate sinhronizaciju na engleskom jeziku. Sve što treba da uradite da bi vam bili prijevodi na našem jeziku i sinhronizacija na našem jeziku na Netflixu jeste da izaberete ovdje hrvatski jezik, kod nekoga će možda biti bosanski dostupan. Kada ste izabrali naš jezik, automatski ste ovdje dobili čekirano hrvatski jezik, tačnije naš jezik. Naravno, možete dodati ovdje još jezika koje vi želite i da birate na titlovima kada uđete na Netflix film. Kada ste to uradili kao ja, vratite se nazad i spustite se ovdje dole na izgled titlova. Također možete promijeniti font titlova i naravno boju titlova. Ovdje imate da birate koje ćete fontove, koliko će biti veliki titlovi i naravno da li će imati sjenu titlovi ili neće. To možete sami namjestiti, idite na spremi. I kao što vidite, naš Netflix je na hrvatskom jeziku, tačnije preveden je i ovdje vidite prijevode kao što su nova epizoda, uskoro dolazi, nastavite gledat za UFO 187, znači preveli smo naš Netflix i imamo naš prijevod na Netflixu. Tako da braćo, ako sam vam pomogao i ako ste zadovoljni, ako imate Netflix na našem jeziku, još jednom podijelite ovaj klip i bacite subscribe, besplatno je. Mi se vidimo u nekom drugom klipu i čao braćo.